Najveći obućarsko-gumarski kombinat u Jugoslaviji, Borovo, slavi 30 godišnjicu svog postojanja. Borovo, radnički grad na Dunavu, grad obuće, sporta i mladosti, kako ga neki nazivaju, broji danas 10.000 radnih ljudi koji su svi vezani uz ovaj veliki kombinat. Kamera će zabilježiti jedan radni dan iz života Borovčana. 45.000 pari obuće na dan. Da, 45.000 pari dnevno proizvode obućarski i gumarski pogoni Borova. Po svojoj obući ova je tvornica poznata širom naše zemlje i u mnogim dijelovima svijeta. Nemoguće je u jednom danu upoznati sve članove ovog kolektiva, ali poznanstvo s nekolicinom može dočarati sliku života ostalih. U ovom obućaru ponetko će prepoznati bivšeg svjetskog padobranskog prvaka, Podunajca. Ovo je prilika da mnogi radio operateri upoznaju obućara iz Borova, Milana Milinkovića, kojega su do sada znali samo po pozivnom znaku U2BRS. U ovom gumarsko-obućarskom kolosu brinu se o stručnom uzdizanju i pomlađivanju radne snage. Ova mala tvornica zapravo je školska radionica. Ovdje mladići i djevojke, đaci industrijske škole, družeći se sa strojevima, stječu praktična iskustva za svoj budući poziv. Ovo je također škola. Ona priprema gumarske stručnjake. I ovo dvoje će to biti. Anđelka i Ratko. Čini se ipak da ovo nije razgovor stručne prirode. Anđelkin monolog prekinuo je dolazak nastavnika. Milijunima potrošača u zemlji i inozemstvu mora se omogućiti bogati izbor modela. Za njihovo kreiranje treba i znanja i smisla za ukusno i praktično. Brige majstora modelara dijele i ova trojica. U njihovu društvu upoznajemo Milomira Bajića, popularnog jugoslavenskog boksača. Za ostvarenje godišnje proizvodnje od 14 miliona pari obuće, nekoliko stotina hiljada automobilskih guma i niza ostalih produkata potrebna su kombinatu Borovo specijalna odjeljenja. Radno prijepodne metalskog radnika Cire posvećeno je strugu. Poslijepodne njegov interes upućen je muzici. Često Borovčane nazivaju milijarderima sa Dunava. I ako je to tačno, dobar dio tih milijardi donose baš automobilske gume. Njihova proizvodnja danomice raste. Dug je proces od početka stvaranja do rođenja automobilske gume. ...21.000 komada mjesečno, a godišnje desetine hiljada tona bicikl, auto i motoguma za putnička i teretna vozila daje Borovo tržištu.
Kažu da je Borovo najzeleniji grad u našoj zemlji. Grad park. Grad zelenila i cvijeća. Nedavno, Borovčani su sagradili jedan od najmodernijih plivačkih bazena olimpijskih razmjera. Nastava je prestala. Anđelkin monolog ne prestaje. Dva stilska skoka, Lasta i Sremska Lasta. U Domu sportova na vodi sakupili su se kajakaši, veslači, sportski ribolovci i ostali ljubitelji idiličnih dunavskih žalova. Stadion u Borovu okuplja dnevno stotine sportista, mahom omladine. Naš poznanik modelar, popularni boksač Bajić, u svom slobodnom vremenu odgaja nove boksačke snage. Ovdje se našlo mjesta i za ljubitelje visina. Mladići i djevojke, radnici kombinata, poznati su po ovom sportu u zemlji i svijetu. Nije tako davno kako su trojica od njih bili svjetski padobranski prvaci. Jedan od njih, obućar Podunajec, upravo se sprema u visine. Kao u ovoj Borovskoj, tako i u ostalih 500 prodavaonica kombinata Borovo, posluživanje je ne samo brzo, nego i susretljivo. Pa i onda, kada je kupac najizbirljiviji. Dan se bliži kraju. Grad mladosti voli zabavu i razonodu. Metalostrugar Ciro zauzeo je svoje mjesto u orkestru borovskih radnika.
Zove Borovo, zove Borovo, zove Borovo. Borovo kao Beograd, Osijek, radio, Osijek, Valjevo, Osijek. Na stanici operator Milinković, ovdje Borovo. Pozdravlja vas Borovo, zove Borovo, zove Borovo.